Predsjednik Zelene liste proračun naziva zelenim. Za gospodarenje otpadom je predviđeno 13 milijuna, od čega će se napraviti studija za izradu centra za gospodarenje otpadom, biokompostana u Obreščici, također će se nastaviti projekt kućnih kompostera. Jedina zamjerka, premali iznos za uređenje Maksimirske šume. Za uređenje parka šume Maksimir izdvaja 7 milijuna 300 tisuća kuna i tu ćemo kao zelena lista tražiti povećanje. Proračun od 7,5 milijardi kuna koji s prihodima i primicima proračunskih korisnika raste na gotovo 9 milijardi i 400 milijuna, predsjednik Gradske skupštine ocjenjuje pozitivno. Proračun je racionalan i proračun je stabilizirajući. Grad će se za kapitalna ulaganja, vrtiće, škole i infrastrukturu zadužiti za 250 milijuna kuna. HDZ-u su takvi projekti prioritet, pa će pratiti što je pripremljeno u prvom čitanju. Nakon toga ćemo zauzeti stav o tome kakav je proračun i naravno ako to bude potrebno ići ćemo s prijedlogom amandmana. Više novca otići će na plaće, a manje mjesnoj samoupravi. Plaćena će biti i 4 nova ureda. Ured za demografiju, Ured za kulturu, sport i mlade i Ured za međugradsku i međunarodnu suradnju. Manjak sredstava mjesnoj samoupravi nije problem, već manjak programa i ideja mjesnih čelnika što će s tim novcem, objašnjava Mikulić. Neizbježno pitanje bilo je zahtjev Neovisnih za Hrvatsku za uklanjanje biste Ive Lole Ribara. U teatru između gradonačelnika Bandića i zastupnika Hasanbegovića mi ne želimo sudjelovati. Prijedlog zamjene nekretnina gdje Zagreb državi daje zgradu u ulici Republike Austrije, a dobiva kavanu Korzo, šef skupštine podupire. Ako mislimo na kavanu Korzo, pa znate da taj prostor zjapi godinama prazan. Osobno moje mišljenje da mi takvu jednu kavanu moramo u gradu Zagrebu. Što će u svemu reći gradonačelnik doznaćemo sutra, kao i mišljenja oporbenih zastupnika koji su najavili konferencije za novinare.